Iza nas su parlamentarni, predsjednički i izbori za Europski parlament, a čekaju nas još i lokalni izbori. Super izborna godina kao da traje vječno, a dezinformacija je svakim danom sve više i više. Prisjetimo se nekih dezinformacijskih kampanja, spinova i afera s kojima smo se susreli tijekom predsjedničke kampanje. Jeste li se u nekom trenu zapitali je li Zoran Milanović zaista ruski igrač? Ako se tako nešto dokaže da je istinito, onda će posljedice za Hrvatsku, za mene, sve vas biti dalekosežne, puno veće od kompletnog njegovog nečinjenja tijekom zadnjih 5 godina. Je li Ivana Kekin zamaglila vilu u Istri? A što je bilo s botovima na TikToku profila Dragana Primorca? Mi imamo odgovore na ova pitanja, pa hajde da ih prođemo. Ponovno izabrani predsjednik Zoran Milanović često je bio meta dezinformacijskih kampanja. U listopadu prošle godine pojavile su se tvrdnje da je dobivao financijsku potporu iz Rusije. Sigurnosno-obavještajna agencija SOA izjavila je da za to ne postoje nikakvi dokazi. Još jedna dezinformacija tvrdila je da je Milanović 80-ih bio član Udruženja za Jugoslavensku demokratsku inicijativu. Ni to nije točno. Čak su i osnivači potvrdili da je riječ o pogrešci, te da se zapravo radilo o osobi imena Zoran Milović. Posebno zanimljiva bila je preskonferencija Dragana Primorca, održana dan prije izborne šutnje uoči drugog kruga izbora. Došlo je vrijeme za pravi fajt. Primorac je optužio svog protukandidata Milanovića da radi za strane interese, pozivajući se na izvještaj Londonskog centra za informacijsku otpornost. Taj izvještaj navodi postojanje proruske dezinformacijske kampanje koja koristi mrežu botova za promicanje Milanovića i širenje anti-EU i anti-NATO poruka. Međutim, pouzdanost izvještaja brzo je dovedena u pitanje. Istraživački novinari otkrili su kako su neki profili označeni kao botovi zapravo stvarne osobe. Paralelno, velike platforme poput Mete, X-a i TikToka izjavile su da nisu primijetile neautentične aktivnosti povezane s kampanjom na svojim mrežama. Ali na TikToku se ipak događalo nešto zanimljivo. TikTok je uklonio preko 7000 botova sa službenog profila Dragana Primorca, nakon što je otkriveno da ima neobično malen broj aktivnih pratitelja. Predsjednička kandidatkinja stranke Možemo, Ivana Kekin, tijekom kampanje prije prvog kruga izbora suočila se s nizom dezinformacija koje su se brzo širile društvenim mrežama. Jedna od njih bila je tvrdnja da je tajno kupila vilu u Istri. Naša imovina je sva upisana u moju imovinsku karticu, velikom većinom stečena, prije nego što sam ja uopće ušla u politiku. Faktograf je potvrdio da je vila upisana u sve imovinske kartice još od 2021. godine. Također, tvrdnja da je zemljište za vilu kupljeno za samo 25.000 kuna pokazala se netočnom, kao i navod da je tvrtka iz Beograda donirala novac za njezinu kampanju. Ne želimo da ovaj video traje nekoliko sati, pa ćemo preskočiti odgovaranje na svaku dezinformacijsku kampanju. Ali kad bismo htjeli, materijala nam ne bi nedostajalo. Od afere s Milanovićevim stanom, preko braniteljskog staža Primorca, sve do teorija zavjere o migrantima koje je plasirao Mostov kandidat Miro Bulj. Što učiniti ako ste zatrpani informacijama za koje više ne možete procijeniti jesu li istinite? Provjerite je li faktograf ocijenio točnost tvrdnje koja vam se čini sumnjivom. Ako nije, pošaljite nam upit. Budite kritični i informirajte se iz više pouzdanih izvora.